Euroherc i Adriatic Osiguranje ponovno su nagradili svoje osiguranike. U tijeku je dodjela nagrada trećeg kola, a nakon Splita, Zadra i Rijeke na red je došao i Slavonski Brod. Nagradnom igrom, moja polica u Eurohercu vrijedi više, želimo svojim postojećim, ali i svim budućim osiguranicima zahvalite na vjernosti. Danas smo u završnom trećem regionalnom kolu dodijelili vrijedne nagrade. 10 potrošačkih kartica Agram banke i jedno lijepo vozilo Golf 8. U trećem i zadnjem kolu naše velike nagradne igre moja polica u Adriatic osiguranju vrijedi više. Mi smo danas dodijelili vrijedne nagrade našim vjernim osiguranicima. Tako smo podijelili 10 potrošačkih kartica Agram banke i ovaj predivni Golf 8 koju vidimo ovdje. Vrhunac dodjele nagrada bili su automobili. Nagrada Euroherca ovoga puta odlazi u Slobodnicu kod Slavonskog Broda. Gospodinu Pavlu Grgiću... Imam Golfa kojeg vozim 22 godine i došlo je vrijeme da promijenim. I baš sam imao plan da se ponovim. Međutim, Euroherc kojem se zahvaljujem i to puno se zahvaljujem što me je predususreo. Pravo dobro. Novo je novo. Automobil koji dodjeljuje Adriatic osiguranje otišao je u Virovitičko-Podravsku županiju. Iz Donjeg Predrijeva, Sanela Ponjavi. Mislim da će trebati još malo vremena da dođem zaista ovaj k sebi. Evo. Vama se ta polica definitivno isplatila? Svakako mi se isplatila, da. Zaista vrijedi više. Vjerujem da su, da su sad zabezicirali osiguranicu do kraja života. Jesu. Ukupno je Adriatic osiguranje u ovoj nagradnoj igri u tri kola podijelilo 171 nagradu, vrijednu nagradu. Euroherc u ovoj nagradnoj igri podijelio ukupno 15 novih Golfova 8 i jedan VW Touareg. Veliko finale na rasporedu je 10. ožujka, kada će biti dodijeljene i dvije glavne nagrade, dva Volkswagen Touarega, 6 luksuznih ljetovanja, te ukupno 200.000 kuna na potrošačkim karticama. Euroherc i Adriatic svojim se osiguranicima kroz tri regionalna kola i veliko nacionalno izvlačenje pripremili ukupno 342 nagrade i fond nagrada veći od 7.400.000 kuna.